Ideja za organizovanje sajma domaćih proizvoda rodila se kod mještana Bistarca Donjeg prije 5 godina. Tada su organizovali prvi sajam, koji je zainteresovao lokalne proizvođače organske hrane i posjetioce. Već tada je bilo jasno da će prerasti u tradicionalni skup, na kojem iz godine u godinu raste broj učesnika. U zadnjih par godina mještani Bistarca su našli jedno lijepo mjesto i rješenje za susretanje, pošto smo se odbili svi jedni od drugih, moram tako reći. Na kraju, znači jeseni, kad su ubrali sve plodove svoje sa njiva, kad su poklali svinje i sve ono što isleduje u ovom periodu, pripreme jednu gozbu, to jest degustaciju proizvoda koje su oni pripremili. Znači, od raznih pića, vina, rakija, likera, do raznih jela koja su specifična za ovo naše mjesto. Domaćini su predstavili i na degustaciju ponudili slane i slatke specijalitete, suhovinu i zimnicu. U sve to služili su domaće sokove, vina, rakije i likere. Pa, sve je standardno, s tim što imam jedan najnoviji proizvod na kom ja radim, malo sam vezan sa strukom za bilje. Malo razrađujem ga, tako sam napravio jedan aptak, to je tipa likera, ali je biljni liker. Ne mogu mu dati neko još ime, ali u razmatranju je. Kogod je probao, posjeća ih na Jäger. Ne mogu reći da je to Jäger, ne mogu kopirati tuđe ime. To je nešto moje, ali naćemo mu neko adekvatno ime. Koliko biljaka, su to neke autoktone? Autoktono sve. Znači sa naših brda i kića, brda takozvani. Ono što nema u okolnim mjestima gdje je baš prirodno, znači gdje je malo manje industrije, gdje nije zagađeno i tako. Brojni gosti nisu krili oduševljenje dobrom organizacijom, bogatom trpezom i gostoprimljivošću Bistarčana. Ma ja sam naprosto oduševljen, dakle, ovo je toliko lijepo, ovo je toliko za pozdraviti. Moje iskrene čestitke svima koji su i najmanji doprinos dali ovom događaju. Treba kazati da je ovo potpuno u organizaciji, režiji, podršci mještana, dakle, da apsolutno nisu tražili ni dobili od bilo koga pomoć. Ovo je, da kažem, sajam, osim dobre hrane koju smo kušali, dobrog pića, osim sajam sjećanja na neke tradicije koje malo zaboravljamo, dakle, ovo je sajam mještana koji pokazuju kako se može zajedno raditi i živjeti. Ovo je možda prilika i za ostala mjesta na našoj općini da shvatimo da mi živimo jedni pored drugih, da se mi ne viđamo dovoljno, da ne iznosimo dobre stvari, pozitivne energije. Ja evo zahvaljujem se na pozivu danas, stvarno se izuzetno dobro osjećam, dakle, i nadam se da ćemo i u drugim našim mjestima možda na neki sličan način oživljavati manifestacije koje će okupiti komšije, koje će pružiti mogućnost da se razmijene neke informacije od onih privatnih pa nadalje, i konačno koje će, kad se okrenete ovdje, kad pogledate okolo, vratiti nam uspomene na neke stvari, tradicije koje, kao što rekao sam malo prije, koje smo počeli pomalo zaboraviti. Ja se rado da zovem na ova druženja koja su tu, naravno, ukoliko sam u mogućnosti s vremenom, vrlo rado dođem i navratim. Posebno mi večeras drago da je ovo isto tako u došašću, u adventu. Mi katolici smo u nedjelju započeli došašće, advent. To je jedno radosno vrijeme iščekivanja blagdana Božića, jednog od najradosnijih blagdana zasigurno u kršćanskom svijetu. Tako da je ovo lijepo druženje. Advent je radosno vrijeme, to je vrijeme radosnog iščekivanja i svaka prilika gdje se ljudi međusobno susreću jest nešto dobro i lijepo. Zato podržavam, naravno, i ovo okupljanje, a i svaka druga okupljanja gdje je to za dobro i tijela i duše, dvoje u jedno spojeno, ne može ništa biti ljepše i ugodno. Od ove godine uvedena je još jedna novina, a to je izložba nošnji, ručnih radova i tradicionalnih predmeta za kućanstvo, što je cjelokupnoj atmosferi dalo posebnu osobnost i dodatni šarm.